Dobar dan i dobro došli, dragi gledatelji, u jedan, kako bi ja to rekao, a recimo, a čisto jedan gameplay video, onda vidite igru Plants vs. Zombies, kao što vidite ja sam stal na levelu 2-4, <clears throat> igram je besplatno na Originu, možete ju skinut, možete ju ovaj, isprobat, tak da... Eto, vedim. koga interesira, igra je odlična, meni se sviđa pogotovo volim takve puzzle, puzzle tower defense, iako ovo nije baš klasični tower defense, ali te takve igre i mogu reći da je, pa meni osobno, stvarno ono, fenomenalna igra i odlična razvoj briga u ove ljetne dane, tako da, evo, čisto ću vam snimiti jedan gameplay video dok čekate onaj moj Q&A koji će biti sutra, da sutra, jer danas će ovo biti u utorak, znači sutra je srijeda. ako ćete htjeti više ovih gameplay videa iz Plains vs. Zombies, slobodno, ovaj, slobodno stavite like, komentar i napišite ako želite još, ja ću posnimiti još, meni se to igra stvarno tako da, eto, bez brige kaj se toga tiče. E, Noći, ovako, uzet ću si sunshroom, dakle imate ove kartice za one koji nisu znali pi, ne ne, pi shooter, ovoga, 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 ovoga se već dosta ispraksalo tome nad potato mine i uzet ću si njega let's rock Evo koliko ima grobova, poprilično. Ima onaj ona štit, on služi protiv grobova. Sunshroom tebe. Sad ćete vidjeti kako to izgleda. Ne, neki mečevi mi traju kraće, neki duže. Dakle, cilj je da skupljate ova sunca, pomoću njih, sunčevu svjetlost, pomoću sunčevu svjetlosti dobivate, e, dakle, dobivate... To je kao valuta za kupovanje, za kupovanje ovih kartica. Za sad ja imam ove, oh no, ja nije prešao, tog ćemo riješiti s minom. Za to vrijeme si staviti ovdje jednoga. Dakle ciljem je skupljati sunce, zato ja koristim ove Sun Shrooms jer su super koriste se na način da, e, taman se aktivirat, da sad izbacuju po 15, a kasnije izbacuju, kasnije izbacuju po normalno 25 sunca, tih sunčeve svjetlosti. E, može ih se kombinirati na razno razne načine, znači slagati strategiju. Ja volim ove bombe, bombe mi se sviđaju, bombu uvijek stavim kad imam priliku staviti bombu. A, glazba je skroz utišena, čisto da mi ne, ne, ometa sa ovim, sad ću staviti jednog obrambenog ovdje. Čisto da mi ne smeta pri ovome, pri snimanju, jer još uvijek nisam dobro podesel te zvukove i to sve. Nadam se da će o, ovo biti dobro snimljeno, to je vjerujem da hoće. Moram si skoro kupiti pišu. E, ovaj mi treba, film šrum. Stavit ću ga ovdje. I još jedan ovaj. E, sad samo skupljat za pišu tere. Jel oni pucaju prek cijelog terena. Ove male pucaju samo tri, ja mislim, u daljinu. E, ova gljiva je izrasla, kao što možete vidjeti, znači sad će mi davati velike. Vidite, se 25, kabum tebe tu. Još jednu bombicu ovdje, tako da mi bomba čuva to. Novi pišuteri su super, ima ih i sad tri jačine i više. Volim puno ovih gljiva staviti, tako da sam primiru kako bi se reklo. Morat ću skoro iskopati ovu jednu. Evo još jedan. I još jedna ova gljiva i to je to. Sa sanušrumovima sam zadovoljan za sada. E sad ću morat iskopat ovu jednu, možete dakle s ovim tu iskopavat, ali to ću kasnije. Huge wave of zombies, e da, oka, kada mi je ovo tu crveno, znači tu dolazi veliki val zombija. Tako je po noći, zato ove gljive su dobre. Ima i onih sunflowera, ali oni se još slabije, si pune po noći. Moće imati imat super ovu gljivu. Tako, sad ću si ovog jednog stavit. Da to stvarno pomaže. Hop, hop, hop. Tako, i tebe tu. Tako da ono, treba stvarno razvijati strategiju. Samo da prožvaće čim prije ovoga. Fak, nije uspjela. Ne pi To je to, odem u glava. Ovi su opasni koji god imaju kacigu ili vrata. Njih je teže zapojiti, ali ova film shroom služi zato da se vrata razbiju. sad ću si ja staviti još jednu film shroom. Mečevi znaju trajati. Pff, ha! Najbi dosta brzi, mislim, o, ovisi dosta, nevimo svemu ovisi o tom kako si dobro složite strategiju i kako djeluje te horde na tu vašu strategiju. Dakle, stavit ću još jednoga, ne, neću još jednog, stavit ću ovoga ovdje. Tako, ako mi zatreba, i stavit ću još jednog pišutera ovdje dole. Ovi su opasni, ti sa ovima, zato preskoče često preskoče prvu prepreku kao što je ovaj sad učinio i vjerojatno će mi ga da će staviti volnat ovdje još jedan svaki slučaj pišuter još jedan i ovo iskopat staviti fume shroom, tako tako sad zna nakon nekog vremena igra postane izuzetno brza i napeta Sad vidim da se približava još jedan veliki val, to bi ja trebalo riješiti malo. Ovako. Još jedan tu. Novčići. novčiće možete skupljati, onda dobivate više ovih gore slotova. To je isto interesantna stvar, pa možete imati više i gljiva i svega u idućoj rundi. Tu, za slučaj ako ga preskoči. Još jedan ovaj. Bombica tako da dosta, dosta je bitna strategija i kak kak ne, nemoj bi ne bi ga ne bi ga ubit to oni su dosta opasni ovaj dosta gube energiju ako se na njih ne pripazi još jednom tu to je dosta ih se lako možete s desnim klikom normalno maknuti ovo što ste već uzeli tako imam još 100 komada, još 150, final wave dolazi, sad se bude i ovi iz grobova. Ovdje ću staviti ovoga, trebam baš paziti na sve to, dosta trebam još jedan p-shooter ovdje. I još jedan ovdje. Tako, jel ovdje je dosta opasno sad. Mogli bi mi napast, zato ću iskopati još i ovog zadnjeg. Stavit ću još jedan p-shooter. Ovo bi sad moglo biti dosta opasno. Bi dobro kad bi ja uspio skupiti za, za ovo koji jede. I hoću da, hoću. To je to, on će ga pojest. Ne, neće. Oh no. Ovo će sad biti gusto, ovo je prvi put da mi je zombi prošao, vjerojatno zato snimam pa nisam još ovaj. E sad, ovo treba izvest taktički. To. To! Dobio sam almanek. To te ja pitam prvi put sad vidim. Almanac Svrvan, Almanac you found. Keeps track of all plants and zombies you encounter. U, uh, super. You plants. Šta su sve biljke koje zasadijam i tu sve piše, super. Super, ovo mi se sviđa, view zombies. Wow. Wow, ovo mi se jako sviđa. Dakle, na ove sve zombije sam do sad naišao. Znači, zombie, flag zombie, gone head zombie, cone head zombie. Uh, Paul Walting Zombie, uh, Buckethead Zombie, Newspaper Zombie, Screen Door Zombie, vidite svaki ima različiti toughness, weakness, ne znam, speed, special i tako dalje. Isto tako i biljke imaju, kako što dite, damage, sun production, range, toughness, um, usage, i tako dalje, znači i brzin firing, speed, sleeps during the day, a i to nisam znao, super, super. A, to remove the graves, eto, i to je to, sad ste vidjeli kako to izgleda, evo je moj sused, vika zombi. I eto, to je to za ovu ovaj epizodu, pa pa i vidimo se u sljedećoj epizodi, lajkajte, komentirajte i pretplatite se.